iz katekizma Katoličke crkve broj 522. Dolazak Sina Božjega na zemlju događa je takve važnosti da ga je Bog htio kroz vjekove pripraviti. Obrede i žrtve, likove i znakove prvog saveza sve usmjerava prema Kristu, navješta ga po ustima proroka koji se smjenjuju u Izraelu. Uostalom, i u srcu pogana budi nejasno iščekivanje tog dolaska. Gospodin Isus je oko 33 godine živio naš ljudski, zemaljski život. Od toga je tek 3 godine javno djelovao. Dakle, 30 je godina proveo živeći skroviti život u svome Nazaretu. Kako su sva tajanstva njegova života radi nas i našega spasenja, očito i njegov skroviti život u Nazaretu ima i trebao bi imati veliko značenje za nas vjernike. Evanđeoska šutnja o Isusovih 30 skrovitih godina ipak nam govori, i to veoma jasno i snažno. Naime, iz par kratkih podataka koje donose evanđelja Isusova djetinjstva te nekih izjava njegovih sumještana po njegovu javnom nastupu, možemo doći do nekih važnih zaključaka o Isusovu skrovitom životu, a time također pokušati izvući neke zaključke i za vlastiti duhovni život. Isusov skroviti život poziv je na šutnju, na osluškivanje tihoga glasa naše savjesti kroz koju progovara sam Bog. Kako nam je danas potrebna šutnja? Medicina tvrdi kako današnji čovjek ne može ostati mentalno zdrav ako barem 2 sata dnevno ne provede u šutnji koja će mu omogućiti mentalni oporavak od silnoga bombardiranja svim vrstama informacija kojima je svakodnevno izložen i koje njegov mozak ne može obraditi. Neka nas gospodin Isus po otajstvu svoga skrovitog života očuva od napasti i želje za izvanrednim, neobičnim, spektakularnim i čudesnim.